Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju Sveučilišni Zagreb. Tema današnje emisije je Geodetski fakultet, a gost emisije je dekan fakulteta, profesor dr. Almin Džapo. Dekane, dobrodošli u emisiju. Dobar dan i hvala što ste nas pozvali. Evo, neki dan ste i vi obilježili obljetnicu veliku preko 100 godina postojanja. Je, istina. Evo, obilježili smo 111 godina postojanja. 1908. Dakle, sežu naši korijeni u sklopu Kraljevske šumarske akademije u sklopu Mudroslovnog fakulteta, gdje je naš fakultet djelovao sve do 1919. kada smo prebačeni u Visoku tehničku školu, što je opet jedna druga obljetnica, dakle 100 godina smo također u sklopu nje obilježili. Onda smo djelovali kao arhitektonsko-građevinsko geodetski fakultet od 56. do 62. kad su sva tri fakulteta postala neovisna i od 62. djelujemo kao Geodetski fakultet Sveučilišta Zagreb samostalno. Bogata povijest, jedna ste od naših najstarijih sastavnica. Pa da, ja mislim da spadamo među starije, nećemo se sad gurati previsoko. Evo, od 1775. je na Sveučilištu u Zagrebu prvi udžbenik iz geodezije. Kroz povijest ih je bilo više, a mreži da je to najstariji geodetske vježbe na latinskom jeziku je izdan. Ovo, dakle, što smo rekli, 1908. imali smo dva rektora u sklopu našeg, dakle, fakulteta, odnosno Sveučilišta u Zagrebu. Jedan je profesor Stjepan Horvat i drugi je Slavko Macar, profesor Slavko Macar, dakle, oba sa našeg fakulteta. Evo, lijepo. Cijelo to vrijeme, naravno, pratili ste sve promjene koje se događaju u vašoj struci, prilagođavali nastavne programe. A kako nastavu obavljate danas? Evo, razgovarali smo sa vašim prodekanom za nastavu, pa pogledamo prilog. Prodekan se brine o izvođenju i ustrojavanju preddiplomskog i diplomskog studija geodezije i informatike. Sudjeluje u radu radnih tijela fakultetskog vijeća, u čijoj nadležnosti je izvedba preddiplomskog i diplomskog studija. Analizira izvedbu nastavnog procesa, prolaznosti studenta, konstantno unaprijeđuje kvalitetu izvedbe studijskih programa i procesa studiranja, te u svom svakodnevnom radu radi sa studentima na rješavanju molbi, usmjeravanju studenata, savjetovanju tijekom studija. Geodetski fakultet izvodi preddiplomski i diplomski sveučilišni studij geodezije i geoinformatike. Na diplomskom studiju imamo dva usmjerenja, usmjerenje geodezije i usmjerenje geoinformatiku. Fakultet izvodi i poslijediplomski doktorski i poslijediplomski specijalistički studij. Trenutno na Geodetskom fakultetu imamo upisanih oko 550 studenata. Upisne kvote na preddiplomskom studiju iznose 95, na diplomskom iznose 90 i konstantno imamo veći interes od upisnih kvota, tako da u pravilu na prvom upisnom roku popunimo sva mjesta. Studenti geodezije i geoinformatike koji završe studij, zapošljivost je gotovo 100%. Fakultet je 2018. proveo anketu kojom je obuhvaćen studenti koji su završili diplomski studij od 2010. godine, te za pohvaliti je informacija da su gotovo svi naši studenti unutar intervala od prva tri mjeseca po završetku studija pronašli zaposlenje u struci. Trenutno na Geodetskom fakultetu provodi projekt Labirint, sufinanciran od Europskog socijalnog fonda. Geodetski fakultet zajedno sa partnerima na projektu, Fakultetom građevine, arhitekture i geodezije Sveučilišta u Splitu i Institutu za razvoj obrazovanja, radi na izradi 10 standarda zanimanja iz područja geodezije i geoinformatike, 3 standarda kvalifikacija, te na unapređenju izradi novih studijskih programa. U radnim skupinama projekta sudjeluju stručnjaci iz Državne geodetske uprave, Hrvatske udruge poslodavaca, te predstavnici privatnih tvrtki iz područja geodezije i geoinformatike, što će svakako rezultirati po završetku projekta sa jednim novim, modernim studijskim programima koji će u potpunosti zadovoljiti trenutne potrebe tržišta rada. Obzirom na obrazovanje koje pružate, koja je onda misija vašeg fakulteta? Pa ja bih u nekoliko dijelova ovoga razložio, ali budući se bavim normalno nastavom, znanosti, stručnim radom, ideja je objediniti sve to zajedno i naše studente obučiti u svakom od tih pogleda. Trenutno na fakultetu, morat ću ovo spomenuti, imamo
projekt Europskog socijalnog fonda, dakle hrvatski kvalifikacijski, usklađivanje sa hrvatskim kvalifikacijskim okvirom. I tu smo krenuli jednim drugim putem, a to je da razradimo dakle, standarde kvalifikacija i standarde zanimanja i onda iz njih da dobijemo novi studijski program, a ideja je da obučimo ljude u skladu s time sa zanimanjima, odnosno kvalifikacijama koja će biti za 20-30 godina. Tako da gledamo nekako pro futuro u budućnost sa našim programom. To znači zapravo moramo podučavati naše studente da budu spremni za nove izazove koje još ne znamo ni kakvi će biti. Apsolutno da. Dakle, geodezija je dobila, ajmo reći, jedan preporod u zadnjih 10-15 godina. Upisujemo, ajmo reći, imamo jako veliki interes naših studenata. Može se čak reći da imamo puno veći interes i nego što upisujemo ljudi. Za specifikum je da upisujemo i dobre studente, jer sa razvojem geodezije, odnosno geoinformatike i novih daljinskih istraživanja došlo je do promjena u našem programu i svega onoga što mi podučavamo na našem fakultetu. Više smo okrenuti svemirskim tehnologijama i onda je takav interes. Imamo 120 studenata za prvu godinu, upisujemo 90. Za drugoj godini isto tako imamo, na diplomskom studiju, na preddiplomskom studiju, a na diplomskom studiju imamo preko 120 ljudi zainteresiranih, a primamo samo 90 i jedan specifikum sveučilišta u Zagrebu, a to je da jedini završni ispit na preddiplomskom studiju tretiramo kao i prijemni ispit za diplomski studij, a njega polažu i studenti sa drugih fakulteta i drugih sveučilišta koji se prijavljuju na naš diplomski studij. Ovaj povećani interes sigurno znači i da potvrđuje vašu kvalitetu nastave, a temelj za kvalitetnu nastavu je i kvalitetan izvrstan znanstveni rad. Evo na tu temu smo razgovarali sa vašim prodekanom za znanost, bivšim dekanom fakulteta. Pogledajmo. Naš fakultet je tradicionalno okrenut laboratorijskim istraživanjima. Evo, mi smo sad u laboratoriju za mjerenje i mjernu tehniku. Imamo i observatorij u našem sastavu koji se nalazi na otoku Hvaru. Tamo naši astrofizičari izvode brojna istraživanja i oni su oduvijek bili najproduktivniji u smislu znanstvenih članaka koji se objavljuju u citiranim časopisima s visokim faktorom odjeka. Međutim, u zadnjih 10 godina, naročito povodom pokretanja doktorskog studija utemeljenog na projektima i koji od studenata traži da objavljuju članke u časopisima prije doktorata, i aktivnost u polju geodezija značajno je porasla, tako da smo u prošloj akademskoj godini objavili čak 40 članaka koji imaju faktor odjeka unutar prve i druge kvartile, što je za naš fakultet bio značajan uspjeh. Osim projekata koje financira u posljednje vrijeme Hrvatska zaklada za znanost, na našem fakultetu imamo takva dva projekta, imamo još i nekoliko projekata koje financira Europska komisija kroz programe Horizon 2020, a prije toga kroz framework programe broj 6 i 7. Usto treba istaknuti suradnju sa ostalim znanstvenim institutima i sa gospodarstvom, tako da se tu ističu i infrastrukturni projekti kao i Interreg projekti. Otkad smo uveli novi program temeljen više na istraživanjima, na objavljivanju, a manje na ex katedra nastavi, nama se svake godine upisuje između 10 i 15 doktoranata, od kojih je otprilike polovica izvan sustava visokog obrazovanja i znanosti, što pokazuje da su teme iz geodezije i geoinformatike vrlo aktualne i atraktivne ne samo geodetima, nego i drugim strukama. Geodetski fakultet produktivan je i u izdavačkoj djelatnosti. Od izdane literature posebno se ističu knjiga o Ruđeru Boškoviću, kao i Hrvatski vinski referentni sustavi profesora Nevija Rožića. Uz to Geodetski fakultet aktivan je u popularizaciji znanosti u vidu sudjelovanja na projektu Međunarodne kartografske asocijacije. Svake dvije godine uz godišnju skupštinu Međunarodne kartografske asocijacije bira se najljepša i najbolja dječja karta svijeta u različitim uzrasnim skupinama, tako da smo i u Hrvatskoj ove godine na Geodetskom fakultetu prikupili nekoliko stotina uradaka djece od dobi u dječjem vrtiću do srednje škole i među njima odabrali onih nekoliko koje su onda u Tokiju predstavljale Hrvatsku, a u našoj galeriji će onda cijelu godinu davati jedan lijep osjećaj koliko su karte važne ne samo u našoj struci, nego općenito u društvu i posebno populariziraju struku među djecom.
dekane, s obzirom na ove nastavne i znanstvene aktivnosti, kako organiziram fakultet? Fakultet ima 4 zavoda. Imamo Zavod za geomatiku, Zavod za primijenjenu geodeziju, Zavod za fotogrametriju i kartografiju i imamo posebni zavod, to je observatorij Hvar. Dakle, posebna ustrojbena jedinica. Unutar tih zavoda nalaze se katedre, imamo 14 katedri koje su, ajmo reći, glavne ustrojbene jedinice fakulteta i nastava je organizirana u sklopu katedri. Tu rade, naravno, vaši nastavnici i znanstvenici. Imate dovoljno kadra da pokrivaju sve vaše djelatnosti ili vam fali nešto? Imamo, ali uvijek tražimo nove, mlade, bolje koji će upotpuniti naše kadrove. Imamo 30 znanstveno-nastavnih zvanja, imamo nekakvih 14 postdoktoranata, puno nam je stasalo mladih asistenata, imamo još mladih asistenata, puno nastupamo na HRZZ projektima, kroz to smo zaposlili novih 5 ljudi. Projekti novi, evo sad smo novi IRI potpisali, kroz to će biti zaposleni ljudi i tako dalje. Trudimo se zaposliti ljude kroz projekte. Pretpostavljam da onda ova organizacijska schema osigurava, osim bavljenja nastavom i znanosti, i drugim nekim djelatnostima. Apsolutno da. Mi smo tehnički fakultet, primijenjena znanost i neophodno je da sudjelujemo i na tržištu, dakle, ali na posebnim specijalnim projektima gdje se fakultet onda posebno ističe. Imamo jako veliku suradnju sa gospodarstvom i tvrtkama, dakle, i gospodarstva i puno projekata na kojima nastupamo. Pretpostavljam da uključujete i studente onda u te projekte? Apsolutno, koliko god možemo. Dakle, jako je bitno da mladi ljudi kroz praksu steknu određena iskustva. Što više njih uključimo, to su onda kasnije, naravno, bolji stručnjaci. A nešto više, evo, o suradnji s gospodarstvom. Razgovarali smo sa vašim prodekanom za financije i poslovanje, pa pogledajmo. Geodetski fakultet dugi niz godina ima jako dobru suradnju sa javnim i privatnim tvrtkama. Općenito, unazad 10 godina došlo je do velikog razvoja tehnologije, minimizacije senzora i samim time širenja geodezije i geoinformatike. Dakle, mi danas imamo područja geodezije poput daljinskih istraživanja, fotogrametrije, geoinformatike, ali isto tako i primijenjene inženjerske geodezije, koja se sve više šire u druga područja, kako u tehnička područja, tako i u prirodna i biotehnološka područja. Mi na Geodetskom fakultetu se inače bavimo, znači, svemirskim tehnologijama, razvijamo metode i algoritme. Ponajviše tu govorim u kontekstu Europske svemirske agencije i programa Copernicus. Dakle, mi na fakultetu imamo 2 tima, riječ je o Copernicus Academy i Copernicus Relay timovima, koji su prvenstveno organizirani da bi pomogli našoj znanstvenoj zajednici, ali isto tako i privredi na širenju tehnologija i primjene tih novih tehnologija, ponajviše svemirske tehnologije, u samoj privredi i gospodarstvu. Indirektno sa time, zapravo geodetska privreda i gospodarstvo širi svoje područje, otvaraju se nova radna mjesta i tu zaista podižemo ljestvicu konkurentnosti kako u Hrvatskoj, tako i van Republike Hrvatske. Što se tiče suradnje, znači, Geodetskog fakulteta s privredom, znači, mi imamo projekte koji su u većem broju vezani uz strateške objekte Republike Hrvatske, pa tako istaknuo bi ovim putem, znači, rad geodetskih stručnjaka sa Geodetskog fakulteta na proboju obje cijevi tunela Svetog Roka, isto tako praćenju pomaka i deformacija na areni Zagreb. Ono što isto tako bi istaknuo, što smo u završnoj fazi pripreme projekta multisenzorskog zračnog skeniranja Republike Hrvatske i tu imamo suradnju sa Državnom geodetskom upravom, gradom Zagrebom i Hrvatskim vodama. Naime, riječ je o projektu od 120 miliona kuna, čiji cilj će biti zapravo precizno lidar snimanje cijelog teritorija Republike Hrvatske. I za kraj, istaknuo mi da mi na fakultetu uz našu znanstvenu djelatnost fokusiramo se na razvoj novih tehnologija i primjene novih tehnologija u geodeziji i šire i samim tim potičemo širenje geodezije na mnoga druga područja i pomažemo našoj privredi i gospodarstvu za otvaranje novih radnih mjesta. Dekane, s obzirom na ono čime se bavite, kako ste organizirani, čini mi se da ste jedinstveni nekako i kod nas, ali malo šire. Je, to je istina. Naime,
dok sam ja još studirao, govorili su mi da su postojala dva takva jedinstvena fakulteta, dakle čisto geodetska na svijetu. Jedan je bio na TU Delft, a jedan smo bili mi, danas smo samo mi. Jedini na svijetu? Jedini na svijetu. Kako ste uspjeli to postići? Pa nekako ta tradicija se zadržala, ljudi su ostali i probali smo zadržati sve te sve stvari koje predajemo na našem fakultetu unutar našega fakulteta. Predajemo dakle od primijenjene geodezije, odnosno inženjerske katastra, fizikalne geodezije, astronomije, kartografije, hidrografije, daljinskih istraživanja, fotogrametrije. Sve to smo uspjeli nekako zadržati unutar naše institucije da ne ode na druge fakultete, što se u svijetu dogodilo. I sada iz razgovora sa međunarodnim kolegama i oni uviđaju da su možda pogriješili što su dopustili da se tako što dogodi. Znači, drugi su prepustili da njihova, zapravo geodetska struka ode na druge fakultete. Upravo vi ste uspjeli, tako. Nije sigurno bilo lako boriti se. Nije lako i to nam je jedna od ciljeva misija da postanemo što prepoznatljiviji u svijetu i da probamo dovući i međunarodne studente, dakle da studiraju na našem fakultetu i da budemo stvarno svjetski prepoznatljivi. A to onda zapravo bez problema ste lider, ne samo kod nas, nego i znači u svijetu i šire. Sigurno će onda biti zainteresiranih studenata za studiranje kod vas, kako domaćih, tako i pa inozemnih. Trudimo se, evo, dolaze ljudi, dakle, iz regije, imamo, bilo je izleta, dakle, iz drugih država koji dođu studirati kod nas, ali još ne u tako velikom broju, jer u principu trenutno imamo jako veliki interes za naše od naših domaćih studenata, pa onda nekako nismo imali potrebe se toliko širiti. A što je sa studijem na engleskom jeziku? Ima određenih kolegija koji se predaju na engleskome. Cijeli poslijediplomski studij je moguć. Dakle, na engleskome upisujemo sve zainteresirane. Osim onoga što vaši studenti naravno studiraju i rade kod vas, sigurno se bave i van nastavnim aktivnostima. Pa evo, razgovarali smo sa vašim studentima, predstavnicima studentskih udruga i studentskog zbora, pa pogledajmo. Studentski zbor zastupa prava i interese svih studenata geodezije, te također pokušava dignuti studentsku aktivnost kroz brojne sekcije te događaje koje organizira. Sekcije uključuju sportske sekcije, to su nogometna, košarkaška, odbojkaška, te IT sekcija, te naš časopis Excentar. A također trudimo se uvijek organizirati nešto novo, znači prvotno to su uvijek brucošijade da se naši brucoši mogu upoznati sa nekakvim studentskim životom, a zatim nekakve humanitarne akcije, druženja i tako. IT sekcija pokušava približiti znači, samo informatiku studentima. Prvotno rade se radionice o Linuxima, Ubuntu, programima, da se vidi da postoji nešto drugo osim Windowsa. Zatim, kako instalirati Edurom. Naprimjer, to je dosta poteškoće ima s tim, jer nikome to, znači, to se uopće ne objašnjava. Zatim, kakva god pitanja imaju studenti u vezi informatike i tako nekih stvari, mogu se javiti u IT sekciju. Također, one koriste sobu studentskog zbora jer imamo tri raspoloživa računala. Vrlo smo ponosni na naše sekcije zato što košarkaška je upala u prvu ligu, nogometna također, odbojkaška je sad u pripremama, tako da uvijek se trude, traže nove termine i to je dobro druženje na tome. Dekane, vidimo da se vaši studenti bave čitav nizom van nastavnih aktivnosti. Rekli ste malo prije da ih uključujete i u ostale projekte, ne samo znanstvene. Ali evo, neki dan ste, spomenuli ste, potpisali jedan značajan ugovor sa Ministarstvom znanosti poslije novih projekta. Izgleda da će biti još većih projekata. Je, hvala vam na ovom pitanju. Evo, baš sam stvari ponosan. U petak smo potpisali sa Ministarstvom znanosti. To je bio prvi poziv, dakle, znanosti i inovacije. Naš fakultet zajedno sa našim partnerom Oceanografskim institutom je osvojio je jedan, dakle, od 24 projekta koji su ga prošli, odnosno koji su financirani. To su znatna sredstva, malo kasne dvije godine, ali nije problem, dakle, znaćemo to nadoknaditi i iskoristiti. To će nam, projekt je vrlo interesantan, pogotovo što smo u kombinaciji sa Oceanografskim institutom. Ideja je bila da napravimo jednu platformu koja će omogućiti brže prikupljanje podataka, dakle, o podvodnim staništima, odnosno
na podmorju Jadrana, dakle zajedno i bit će, dakle specifikum je baš prema podvodnim vrstama koje žive na Jadranu, jer ono što smo zaključili je da je naš Jadran otprilike samo 2% kartiran, dakle po tom pitanju. Ali kao relativno mali fakultet značajan projekt, ali stiže još daleko veći, čini mi se. Tako je, hvala. To je to što smo pričali. Da negdje 15.1. bi trebalo biti potpisivanje, već godinu i nešto radimo na tom projektu. Geodetski fakultet je osmislio projekt. Partneri su nam Državna geodetska uprava, koja je ujedno onda i nositelj, Hrvatske vode i Grad Zagreb. Radi se o projektu pod nazivom Multisenzorsko zračno snimanje Republike Hrvatske za potrebe procjene smanjenja rizika od katastrofa. Težak je nekih 135 milijuna kuna koje će biti kroz ovaj projekt transferirane, odnosno kanalizirane u našu privredu, koja će onda izvoditi radove po tom projektu. Da su novci domaći ili su evropski? To su evropski novci, ali ideja je da završe u domaćoj, dakle u Hrvatskoj. Vjerojatno će tu biti ne samo suradnje sa studentima, nego će možda i mnogi od završenih studenata tu i zaposliti se možda i na tom projektu, a i kasnije. No, za tijekom svoga rada, pa onda na dosadašnjim radovima, vaši studenti objavljuju i stručne i znanstvene radove. I u vašem časopisu, koliko smo saznali, evo taj časopis koji ste vi pokrenuli kada ste bili student, sada ga vodi kolegica studentica, pa evo pogledajmo šta kaže na tu temu. GX Centar je časopis studenata Geodetskog fakulteta. On je znanstvenog, popularnog i edukativnog karaktera. U njemu se tematski obrađuju znanstveni neki radovi s područja geodezije i geoinformatike, ali i područja naših srodnih znanosti kao što su astronomija i tako dalje. Osnovan je 1997. i jedan od prvih urednika je bio naš današnji dekan. Kao što sam već navela prije, časopis je znanstvenog karaktera, što znači da zapravo i vrijede kao znanstveni radovi. I tako, znači, studenti i naši profesori i ostali suradnici objavljuju u našem časopisu znanstvene radove. Naprimjer, profesori neke studente koji su napisali neke seminarske radove, koji su pohvaljeni, stavljaju u naš časopis. I da, citirao se. Načuo sam da ste osvojili neku nagradu. Da, tri nagrade. 2007. posebnu rektorovu nagradu, 2017. 2018. Rektorovu isto nagradu, te ove godine, 2018. 2019. također rektorovu nagradu za društveni rad. Vidjeli smo urednicu časopisa, dekane. Kako ste zadovoljni sa časopisom? Vi ste ga pokrenuli kao student, evo, to sam spomenuo malo prije. Je, hvala lijepa, baš mi je drago mi to vidjeti. Sa svojim kolegama sam tamo 97. pokrenuli smo taj časopis i evo, on i danas, dakle 20 i nešto godina kasnije, još uvijek izlazi i svake godine je sve bolji. Evo, to će biti sigurno prilika da mnogi studenti surađuju u njemu i objavljaju svoje radove. Sigurno će možda to i pomoći kasnije dobivanju posla. Kako vaši studenti kad je u pitanju zapošljivost? Moram reći izvrsno. Dakle, radili smo nedavno anketu nad našim alumnima. Imamo ih nekakvih 600-tinjak u periodu od zadnjih 10 godina, odnosno malo kraćem periodu. I od 2010. do 2017. smo provodili istraživanja i ono što smo zaključili je da se svi zaposle u roku 3 mjeseca. Dakle, 70% njih radi u području geodezije, 30% u području geoinformatike, dio njih od tih, dakle, 100% radi u upravi, ali uopće nema problema sa zapošljivostju. A da li ih traže i u Europi? Apsolutno da. Naši studenti su izuzetno traženi i cijenjeni, dakle, u Europi i u ostatku svijeta. U jako puno tvrtki koje rade vani, rade naši studenti i dobijamo samo pohvale. Znači, mislim da bi mogli pozvati maturante da upišu vaš fakultet i da ima svjetlu budućnost. Kako je vi gledate? Apsolutno da. Za sve one ljude koji vole rad koji nije skroz vezan, dakle potpuno vezan uz ured, radite puno sa ljudima, radite puno vani, na otvorenome, od infrastrukturnih projekata pa do programiranja i rada u uredu, izuzetno interesantan, dinamičan, kontinuirano se, ajmo reći, mijenja i usavršava i vrlo, vrlo zanimljiv. Na koji način privlačite onda? Evo, pozovite maturante da se
upišu na vaš fakultet. Šta im možete ponuditi? Dobar, interesantan studij, kvalitetne kolege, izvrsne profesore, asistente, dobro okruženje i naravno siguran posao nakon toga. Evo, to je, s tim pozivom ćemo i završiti današnji razgovor. Hvala vam, dekane, na gostovanju u našoj emisiji. Hvala vama. A poštovani gledatelji, evo, hvala vama na pažnji i vidimo se sljedećeg tjedna. Do tada, srdačan pozdrav.